3, 2, 1, du. Neviđeno dobar show. Neviđeno dobar show. Pozdrav svima i dobrodošli u našu novu video vijest. Ja sam Maja. Bili smo na promociji kataloga prilagođenog postava izložbi iz ciklusa Zbirka kao glagol pod nazivom MSU na dodir, koja se održala 26.9. u Muzeju suvremene umjetnosti. Katalog je nastao u sklopu projekta Uključivanje slijepih u pristupačne muzejske projekte. U siječnju su korisnici odjela mladih u pratnji stručnih radnika posjetili Muzej suvremene umjetnosti i izložbu iz ovog projekta. Prilikom tog posjeta imali smo i stručno vodstvo izložbom koja je izvanredno odradila kustosica Renata Filčić, pa joj se i ovim putem još jednom zahvaljujemo. O tome smo naravno govorili i u Dubu. Nakon povratka u prošlost nastavljamo s vijestima i ovaj događaj popratio je naš video novinar Eron, zabilježio je svečano otvaranje na kojem su govorile Ana Škegro, Danijela Bilopalović-Bedenik i Kristina Krsnik. Poslušajmo njihove izjave. To je jedan EU projekt financiran iz sredstava programa Europske unije Kreativna Europa, kojeg provodimo od 2020. Zajedno sa međunarodnim partnerima. Voditelj samog projekta je kulturna organizacija Atlante Servizi Culturali iz Italije. Partneri su nam još Fondacija Instituta za slijepe u Milanu i Galerija de Glaxman pri sveučilištu u Korku. I korak dalje zapravo u ovom projektu koji smo napravili je taj da smo u suradnji sa slijepima i slabovidnima i stručnjacima za osobe oštećena vida radili od samog početka projekta i radili smo na tome da prilagodimo jednu od izložbi u Muzeju suvremene umjetnosti dakle slijepim i slabovidnim osobama. I evo danas smo se okupili ovdje da bi promovirali katalog koji smo napravili uz tu prilagodbu postava Zbirke kao glagol. Taj prošireni postav zovemo MSU na dodir i njime smo obuhvatili 20 radova iz te prve dvije izložbe Tužne pjesme rata i drugarstvo, koje su onda u suradnji sa našim članovima lokalne stručne skupine bili prilagođeni. Sada bih navela i ko su još moji suradnici bili u ovom projektu. Dakle, iz muzeja su to još kustosica Danijela Bilopalović-Bedenik, koja je tu sa nama danas, i Renata Filčić, koja je nažalost bolesna pa nije danas mogla biti ovdje. I naši vanjski najvrijedniji suradnici u projektu Andrej Hatar, Kristina Krsnik, koji će vam se kratko i na kraju obratiti, Vinko Zrinščak, koji je ovdje isto danas s nama, i Valentina Nemed. Evo, vodila bih da naši sudionici, naše lokalne stručne skupine koji su nam strašno bili važni u ovom projektu BIMAP, jer bez njih ovo sve ne bi bilo moguće, pa tako i izložba i katalog, jer mislim da je uključivanje upravo osoba kojih se tiče ova problematika najvažnija od svega, jer mi naprosto ne možemo znati kako je ne vidjeti i kako je to doživjeti umjetnost nekim drugim osjetilima, a ne samo vizualno. Pa evo, možda bi svoje prve ruke onda najbolje to mogli reći Andrej i Kristina. Pa evo, sad idemo po redu, Andrej. Evo, lijep pozdrav svima i od mene. Ja sam Kristina Krsnik. Studiram na Filozofskom fakultetu, a kako je studentski život, dakle nije samo studiranje, onda mi je iznimno drago što mogu sudjelovati u ovakvim projektima, s obzirom na to da me zanima umjetnosti, dakle svi oblici umjetnosti. Ovaj projekt mi je nekako posebno drag zato što jako cijenim to što, dakle, radi se prilagodba, konkretno ovdje je prilagodba osobama oštećena vida. Posebno mi je drago što u tome imamo i mi kao slijepe i slabovidne osobe pravo, dakle, sudjelovanja i nekakvog aktivnog doprinosa tome. A eto, osim što se nadam da smo pripomogli nekako nekim korisnim savjetima u ovoj prilagodbi, moram naglasiti da smo mi jako puno naučili, odnosno ja koja, eto, suvremene umjetnosti nisam baš puno znala, eto, kroz ovaj projekt sam stvarno, mislim da je učenje i razmjena iskustava da je to bilo obostrano.
Nakon svečane promocije, Eron je odradio intervju sa kustosicom Muzeja suvremene umjetnosti Anom Škegro, pa poslušajmo. Dobar dan, možete li se za početak samo predstaviti i reći koja je vaša, ajmo reći, uloga u ovom projektu? Dobar dan, moje ime je Ana Škegro. Ja sam kustosica Muzeja suvremene umjetnosti, a u projektu BIMAP sam bila voditeljica projekta zapravo sa strane MSU-a. Možete li nam pojasniti što je taj MSU na dodir i kako bi mogu osvijestiti neke osobe s invaliditetom, trenutno slijepe i slabovidne i možda im pomoći? Pa MSU na dodir je prilagođeni postav izložbe Zbirka kao glagol, odnosno to je naš novi postav u trajanju Muzeja suvremene umjetnosti gdje dakle vadimo radove iz našeg fundusa, iz naših zbirki i gradimo tu zbirku kao glagol izložbu po izložbu, zapravo stvaramo jedan ciklus izložbi tako da možemo reagirati na neke trenutne događanja u svijetu i slično. Tako smo krenuli zapravo s prvom izložbom Tužne pjesme rata, u kojoj smo zapravo postavili radove koji se na neki način referiraju na rat i stanje koje rat može uzrokovati. Onda druga izložba je bila drugarstvo. Tamo smo kroz zapravo prikaz stvaralaštva umjetničkih kolektiva i umjetnika koji rade sa zajednicama različitim prikazivali kako se kroz nekakvo zajedničko drugarstvo može prevazići određene probleme. I te dvije onda prve izložbe iz ciklusa Zbirka kao glagol smo prilagodili, što znači da smo zapravo uzeli 20-ak radova, 10 sa jedne izložbe, 10 sa druge i zajedno sa našim timom stručnih osoba i slijepih i slabovidnih osoba smo ih prilagodili na način da napravili smo legende za njih na brajici i uvećanom tisku. Napravili smo audio vodič koji sadrži audio deskripcije samih radova, dakle ne onaj tipičan audio vodič koji nalazite u muzejima koji je možda za videće osobe, koji daje malo manje informacije, recimo to tako, od baš pravog audio vodiča sa audio deskripcijama, koji onda i opisuje samu sliku ili skulpturu gdje se što nalazi tako. I posljednje zapravo smo napravili taktilne modele pojedinih radova. Dakle, kada god smo imali priliku napraviti ili repliku samog rada u originalnom materijalu u kojem je on napravljen ili ako smo mogli umanjenu repliku napraviti, to smo onda i izveli u suradnji sa Hrvatskim savezom slijepih, ali i u suradnji sa našim odjelom restauracije. Znači imamo 3 restauratorice koje izvrsno barataju materijalima i koje inače popravljaju umjetnine koje se oštete iz našeg fundusa, a ovom prilikom smo ih zapravo zamolili da probaju onda ponovno napraviti, rekreirati neke radove u manjem mjerilu koji bi bili u istom materijalu, tako da se kroz taj dodir zapravo slijepa i slabovidna osoba može osjetiti od kojeg je materijala i samo original napravljen. Zapravo smo kroz rad sa našim vanjskim suradnicima naučili da je nekako taj original možda najbitnije što slijepa i slabovidna osoba mora osjetiti da bi shvatila poruku samog dijela, jer pogotovo u suvremenoj umjetnosti vrlo je bitno u kojem materijalu je nešto napravljeno ili u kojem mediju. Tako da smo recimo i prilagodili neke video radove, audio radove koje nisu onda trebali fizičku samu prilagodbu, već smo ih kroz audio deskripciju objasnili, ali smo isto tako napravili replike radova koji su u terakoti izvedeni, koji su slikarsko platno i slično. Tako da zapravo slijepe i slabovidne osobe sada mogu ili samostalno ili uz našu vodstvo i pratnju proći kroz te prilagođene radove i dobiti nekakav kontekst po kojem mogu onda zaključiti i više o drugim radovima na toj izložbi i o samom konceptu te zbirke kao glagol. S obzirom na sve što ste naveli i na neka očekivanja, je li projekt otišao po planovima kojima ste htjeli i je li vas zadovoljio? Pa da, jako. Zapravo i mislim da je
najveći razlog taj što smo surađivali od samog početka sa osobama sa oštećenim vidom i sa Valentinom Nemet, koja je profesorica defaktologije i peripatologinja, koja nam je zapravo dala jako korisne savjete u tome gdje bismo neke stvari trebali postaviti u prostoru, kako će im ljudi prelaziti i slično. Dok smo od ostalih suradnika koji su ili slijepi ili slabovidni dobili informaciju iz prve ruke, tako reći, šta oni osjete kad popipaju neki original i šta se onda zapravo iz tog originala treba prenijeti u samu prilagodbu. Znači, oni su nam detektirali koje su to glavne stvari koje njima prilikom istraživanja originalnog dijela dolaze do izražaja i na šta onda trebamo posebno obratiti pozornost. Tako da to mi je bilo jedno veliko iskustvo učenja zapravo kroz sam projekt. I za kraj smo i napravili taj katalog, jedan u uvećanom tisku, jedan na brajici sa određenim radovima koji su i reproducirani, znači uvećane reprodukcije u uvećanom tisku i termografski otisci u katalogu na brajici, nekoliko radova iz samog prilagođenog postava, što nam je isto jako drago jer je to nešto što će onda ostati i nakon projekta, ali isto tako će poslužiti i osobama koje možda nisu u Zagrebu, koje možda ne mogu doći posjetiti postav, da ipak saznaju nešto više o samom projektu, da riječ dođe i do njih. Tako da ćemo odaslati katalog i po Hrvatskoj. Samo je na hrvatskom, tako da nećemo slati međunarodno, ali najbitnije nam je zapravo da se ta zajednica u Hrvatskoj nekako umreži i da nastavimo kroz suradnju prilagođavati i buduće izložbe u muzeju. Planirate li još neke u budućnosti ovakve slične projekte? Apsolutno, da. To nam, mislim, u Muzeju suvremene umjetnosti već dugi niz godina i prije ovoga projekta su postojale neke suradnje sa udrugom slijepih, sa centrom Ikobek, sa udrugom Vjeverica i slično, sa različitim udrugama osoba sa invaliditetom, gdje smo organizirali različite vodstva i radionice. U ovome projektu smo baš specifično onda radili fizičke prilagodbe radova, ali planiramo to nastaviti i dalje, što u samim programima kroz vodstva radionice i slično, što u prilagodbama budućih izložbi. Dakle, sad trenutno imamo otvorenu tu treću etapu ciklusa Zbirka kao glagol koja se zove Budućnosti i koja ima nekoliko radova koji su baš, ja mislim, jako prijemčivi za prilagodbu i koji će biti sljedeći zapravo naš zadatak da prilagodimo slijepim i slabovidnima, a onda smo u dogovorima sad već nekim da počnemo razmišljati o tome kako surađivati sa gluhoslijepim osobama i vidjeti kako bismo zapravo najbolje prilagodili radove i toj skupini. Hvala vam, vidjet ćemo se sigurno u budućnosti, mi ćemo prisustvovati vašim budućim projektima, a možda i sudjelovati u njima. Ja se nadam. Hvala vam. Video vijest vodila Maja Šutalo, video novinar Eron Moskarda.